konferenciju, tiskovna konferencija započeti s tim što sam govorio već tjednima, godinama, a to je problem ilegalnih migranata koji ugrožavaju stanovnike uz pogranična područja, ilegalni migranti koji su sve agresivniji, koji ljude doslovno otimaju s prijetećim pištoljem, napadaju na oružje, uništavaju im imovinu, poglavito u području Dalmatinske zagore. Zbog ilegalnih migranata i krize, Slovenija je donijela odluku da će policiji slovenskom pomagati njihova vojska na granici, uvodeći dronove i helikoptere i još veće represivne mjere nego što su bili do sada. Kancelar austrijski Kurz je prije nekoliko dana rekao za slovenske medije da je bila pogrešna politika otvorenih vrata prema ilegalnim migrantima, a cijelo to vrijeme hrvatska vlada se ponaša kao Alisa u zemlji čudesa, cijelo vrijeme zatvorenih očiju, jer za nekoliko dana će se u Sloveniji sastati premijeri i svi koji su u problemu migrantske krize, Češke, Slovačke, Mađarske, Slovenije i Austrije.